Promjena nije nešto što nam dolazi izvana, već nešto što proizlazi iznutra. Ne možemo riješiti problem na istoj razini svijesti na kojoj je nastao. Prava snaga dolazi iznutra, a ne izvana. Ljubav nije nešto što daješ, već stanje koje izražavaš. Najveće bogatstvo leži u spoznaji vlastitog potencijala. Život nije nešto što ti se događa, život je ono što stvaraš. Svaki dan je nova prilika za rast i otkrivanje sebe. Ne postoje prepreke, već samo prilike za učenje. Usredotočite se na ono što želiš, a ne na ono što ne želiš. Promjena se događa kada shvatimo da smo mi kreatori svoje stvarnosti. Mir nije odredište, mir je način putovanja. Uspjeh nije ono što postižeš, već ono tko postaješ. Svijet se ne mijenja, mijenjaš se ti i kroz tebe se svijet mijenja. Blagoslov je prepoznati dobro u svemu. Život teče kroz tebe, a ne mimo tebe. Bog nije izvan tebe, već u tebi kao ti. Sreća je stanje uma, a ne uvjet života. Svaka duša ima potencijal za veličinu. Snaga tvoje misli oblikuje tvoju stvarnost. U svakoj situaciji skriva se prilika za ljubav, rast i iscijeljenje.